Poštovane kolegice i kolege, pozdravljam vas i otvaram 36. sjednicu Vlade Republike Hrvatske. Predlažem da usvojimo dnevni red za današnju sjednicu Vlade, koja je za. Utvrđujem da je dnevni red prihvaćen kako je predloženo. U prvoj točki dnevnog reda je predlog odluke o kriterijima i načinu financiranja troškova javnog prijevoza redoviti učenika srednjih škola u razdoblju rujan-prosinac 2016. godine. Riječ ima gospodin Predrag Šusto, izvolite. Hvala predsjedniče, potpredsjedniče, kolegice i kolege ministri, zamjenici. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta u razdoblju rujan-prosinac 2016. godine nastavlja s programom sufinanciranja redovitih učenika srednjih škola. Pravo na sufinanciranje 75% troškova međumjesnog javnog prijevoza kao i u prethodnom razdoblju ostvarivali bi učenici koji su u školskoj godini 16-17 upisali i redovito pohađaju srednju školu, koji kupuju mjesečnu učeničku kartu za autobus ili vlak, a kojima udaljenost od adrese prebivališta, odnosno boravišta do adrese škole iznosi više od 5 km. Učenicima koji su članovi kućanstva koji korisnik zajamčene minimalne naknade ili pomoći za održavanje, sukladno propisu koji se uređuje područje socijalne skrbi, financirat će se 100% cijene mjesečne učeničke karte. Učenicima u programima čiji su veći dio izvodio u obliku praktične nastave i vježbi te drugim strukovnim programima sa stručnom praksom, sufinancirat će se odnosno financirati mjesečna karta, odnosno pojedinačne karte za dane pohađanja praktične nastave i vježbi te stručne prakse u mjesecu uzimajući u obzir najpovoljniji iznos. Slijedom navedenog, predlaže se Vladi Republike Hrvatske da prihvati odluku o kriterijima i načinu financiranja troškova javnog prijevoza redovitih učenika srednjih škola u razdoblju rujan-prosinac 2016. godine. Evo, hvala vam lijepo. Hvala vam. Javi se ko za riječ. Ako ne, predlažem da se izjasnimo ko je za. Odluka je donesena. Pod drugom točkom je predlog odluke o obvezi rada Ureda državne uprave radi provedbe privremenih izbora za zastupnike u Hrvatski sabor. Riječ ima gospođa Dubravka Jurina Alibegović. Izvolite. Potpredsjedniče, kolegice i kolege ministri i zamjenici. Predlažem da Vlada donese odluku o obvezi rada Ureda državne uprave radi provedbe prijevremenih izbora za zastupnike u Hrvatski sabor. Uredi državne uprave u županijama i Gradski ured za opću upravu Grada Zagreba, odnosno službenici koji rade na pripremi, provjeri, izradi popisa birača te izdavanju potvrda za glasanje, radit će 27. kolovoza ove godine od 8 do 14 sati, 31. kolovoza do 24 sata, 11. rujna na dan održavanja izbora za sve vrijeme glasovanja od 7 do 19 sati. Isto tako, za vrijeme održavanja izbora u sjedištima diplomatsko-konzularnih ureda Republike Hrvatske u subotu 10. rujna radit će službenici u Gradskom uredu za opću upravu Grada Zagreba. Za provodbu ove odluke državnim službenicima i namještenicima za rad u određene dane, određene ovom odlukom, isplatit će se naknada i to sukladno odredbama kolektivnog ugovora. Naknada je osigurana u državnom proračunu, razdjelu Ministarstva financija i to u proračunskoj zalihi. Predlažem da Vlada donese ovu odluku. Hvala. Javi se ko za riječ. Molim da se izjasnimo ko je za. Vlada je donela odluku u predloženom tekstu. Pod trećom točkom je predlog odluke o pružanju humanitarne pomoći u Republici Makedonije. Riječ ima gospodin Miro Kovač, izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče Vlade. U Makedoniji su 6. kolovoza ove godine snažne kiše uzrokovale poplave koje su rezultirale gubitkom većeg broja ljudskih života i značajnim štetama u nastanjenim područjima i poljoprivrednim zemljištima u Skopju i Tetovu, odnosu u njihovim prigradskim naseljima. Zbog ove katastrofe, Vlada Republike Makedonije proglasila je izvanredno stanje i dan žalosti i otvorila poseban račun za humanitarne donacije. U svjetlu humanosti i solidarnosti s prijateljskim makedonskim narodom, a sukladno odredbama Zakona o razvojnoj suradnji i humanitarnoj pomoći inozemstvu, predlažemo da Vlada donese odluku o pružanju humanitarne pomoći Makedoniji u vrijednosti od 200.000 eura. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Javlja se ko za riječ? Ako ne, predlažem da glasimo. Ko je za? Vlada je donijela i ovu odluku. U četvrtoj točki nalazi se predlog odluke o izuzimanju od prodaje dionica društva Jadran d.d. Riječ ima gospodin Tomislav Panenić. Izvolite. Hvala, predsjedniče.
predsjedniče, ministri, ministrice, zamjenice, zamjenici. Ja bih zamolio da se ova točka dnevnog reda skine sa ove sjednice Vlade, jer s obzirom na zaključke uže kabineta Vlade nismo bili u mogućnosti tehnički uskladiti sadržaje odluke, pa ću zamoliti evo da to sljedećim danima možemo pripremiti pa da imamo konačan prijedlog odluke. Hvala lijepo. Vama, dobro, predlažem da prihvatimo prijedlog ministra Panića i da odgodimo ovu točku radi dodatnog usuglašavanja. Pa čak bi priložio na drugi tjedan da imamo telefonsku sjednicu i da mislim ovo treba što prije riješiti. Ne, bit će spremno, ovo je u kratkom vremenu. Ok, super, dogovoreno. Peta točka je prijedlog odluke o dodjeli na privremeno korištenje dva stambena kontejnera iz strateških robnih zaliha grada Osijeku za smještaj obitelji. Riječ ponovo ima gospodin Tomislav Panić, izvolite. Hvala lijepo. Ministarstvo gospodarstva, ravnateljstvo za robne zalihe zaprimilo je zamolbu grada Osijeka za privremeno korištenje dva stambena kontejnera za zbrinjavanje više člana obitelji s malodobnom djecom kojoj je dana 28. lipnja uslijed požara izgorelo krovište, stropovi kuće te namještaj. Ministarstvo je raspolaže sa kontejnerima te je odmah po zaprimanju zamolbe uputilo kontejnere u Osijek kako bi se mogli pravovremeno zbrinuti obitelj. Troškove prijevoza je preuzelo Ministarstvo gospodarstva, a troškove spajanja kontejnera na elektromrežu i održavanje grad Osijek. Pa evo, molim da Vlada donese odluku u ovome dijelu. Ja bih se ko za riječ. Molim da se izjasnimo ko je za i ova odluka je donesena. Na redu je šesta točka, prijedlog odluke o prijenosu prava upravljena stanovima u vlasništvu Republike Hrvatske na Ministarstvo branitelja. Gospodin Tomo Medved, izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, potpredsjedniče, kolegice i kolege. Odredbom članka 49 Zakona o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji, propisano je da će Vlada Republike Hrvatske odlukom prenijeti pravo upravljanja stanovima i kućama u vlasništvu Republike Hrvatske na Ministarstvo hrvatskih branitelja. Hrvatski ratni vojni invalidi iz Domovinskog rata i supruga umrlog hrvatskog ratnog vojnog invalida iz Domovinskog rata koji koriste stanove u vlasništvu Republike Hrvatske koji se ovim prijedlogom odluke prenose na upravljanje Ministarstva branitelja podnijeli su zahtjev za kupnju stana tijelima koja upravljaju predmetnim stanovima. Navedena tijela o istom su izvijestila Ministarstvo branitelja i dostavila popis osoba koje koriste te stanove sa podnesenom dokumentacijom, a sve sukladno članku 30 uredbe o stambenom zbrinjavanju članova obitelji smrtno stradalog, zatočenog ili nestalog hrvatskog branitelja iz Domovinskog rata. Predlažemo Vladi Republike Hrvatske donošenje ove odluke da se stanovi prebace u nadležnost Ministarstva hrvatskih branitelja. Hvala. Javi se ko za riječ? Ako ne, molim da se izjasnimo ko je za. Utvrđujem da smo donijeli ovu odluku. U sedmoj točki je prijedlog odluke o raspisivanju prijevremenih izbora za općinsko vijeće općine Čeminac. Riječ ima ministrica uprave, gospođa Ivana Alibegović. Izvolite. Vlada Republike Hrvatske je na sjednici 6. srpnja 2016. godine raspustila općinsko vijeće općine Čeminac te imenovala povjerenika za obavljanje poslova iz nadležnosti općinskog vijeća. Sukladno zakonu o lokalnim izborima, ukoliko je mandat članovima predstavničkog tijela jedinice lokalne odnosno područne samouprave prestao, uslijed raspuštanja predstavničkog tijela, prijevremeni izbori za članove predstavničkih tijela kojima je prestao mandat zbog raspuštanja održavaju se u roku od 90 dana od dana raspuštanja predstavničkog tijela. Slijedom toga predlažem da Vlada donese odluku o raspisivanju prijevremenih izbora za općinsko vijeće općine Čeminec, te da dan provedbe izbora se odredi nedjelja 2. listopada ove godine. Hvala lijepo. Hvala vama. Imali potrebe za raspravom? Molim vas izjasnimo ko je za. Vlada je donijela i ovu odluku. Prelazimo na osmu točku dnevnog reda u kojoj su pet prijedloga odluka o davanju suglasnosti za zaduženje i to gradu Kraljevci, gradu Kastvu, gradu Čakovcu, gradu Kutini te općini Šenkovec. Riječ ima gospodin Zdravko Marić, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, potpredsjedniče Vlade, kolegice i kolege. Dakle, pet prijedloga odluka o davanju suglasnosti za zaduženje, krenuši od grada Kraljevice. Dakle, grad je podnio Ministarstvu financija zahtjev 17. lipnja 2016. za dobivanje suglasnosti Vlade Republike Hrvatske za zaduženje kod Istarske kreditne banke UMAK DD
u iznosu od 1.800.000 kuna s rokom otplate kredita od 3 godine te počekom od godine dana u 36 mjesečnih rata uz nepromjenjivu godišnju kamatnu stopu od 2,75%. Sredstva će se koristiti za financiranje rekonstrukcije i proširenja zdravstvene stanice u Kraljevici sukladno odluci Gradskog vijeća o zaduživanju od 31. svibnja. Ostvareni proračunski prihodi grada Kraljevice u 2015. godini umanjeni za prihodi članka 88. stavka 4 Zakona o proračunu iznosili su nešto preko 14 milijuna kuna. Udio godišnjeg obroka, odnosno anuiteta traženog kredita, a kada se tome pribroje i godišnji anuiteti kredita iz prethodnih razdoblja, te dospjele nepodmirene obveze iz prethodnih razdoblja, ukupna obveza grada je 10,69, što je u okviru zakonom propisane granice, te s tim u svezi Ministarstvo financije predlaže Vladi da odnosno donese odluku o davanju suglasnosti za zaduženje grada Kraljevice. Što se tiče grada Kastva, grad Kastva podnio je Ministarstvu financija zahtjev od 1. srpnja 2016. za dobivanje suglasnosti Vlade za zaduženje kod Societe General Splitska banka d.d. Split u iznosu od 10 milijuna 920 tisuća kuna. Uz valutnu klauzulu eurima po srednjem tečaju Hrvatske narodne banke s rokom otplate kredita od 10 godina, počekom od jedne godine uz nepromjenjivu godišnju kamatnu stopu od 2,60. Sredstva će se koristiti za financiranje kapitalnog projekta Dječji vrtić i jaslice, sukladno odluci Gradskog vijeća grada Kastva o zaduženju kod spomenute banke. Što se tiče njihove proračunske situacije, dakle ukoliko se uključi ovaj anuitet, odnosno anuitet ovog traženog kredita i sve prethodne obveze iz prethodnih razdoblja, one iznose 14,23 prošlogodišnjih prihoda, što je također u okviru zakonom propisane granice. Grad Čakovec je podnio zahtjev 20. svibnja za zaduženje kod OTP banke Hrvatska d.d. Zadar u iznosu od 8 milijuna kuna s valutnom klauzulom u eurima po srednjem tečaju HNB-a s rokom otplate od 7 godina uz nepromjenjivu godišnju kamatu od 2,39%. Sredstva će se koristiti za financiranje kapitalnog projekta sanacije cesta na području grada Čakovca nakon izvođenja kanalizacije sukladno odluci Gradskog vijeća. Što se tiče grada Čakovca, ukupni udio svih obveza, uključujući ovu, je 17,72%, također u okviru zakonom propisane granice. Grad Kutina je podnio Ministarstvu financija zahtjev od 29. lipnja za zaduženje kod Privredne banke Zagreb d.d. u iznosu od 3 milijuna 550 tisuća kuna s rokom otplate kredita od 5 godina uz nepromjenjivu godišnju kamatu od 2,25%. Sredstva će se koristiti za financiranje kapitalnih investicija sukladno odluci Gradskog vijeća o kreditnom zaduženju grada Kutine od 27. lipnja ove godine. Što se tiče grada Kutine, njihov udio ukupnih obveza, uključujući ovo, je 12,72%, također u okviru zakonom propisane granice. I konačno, općina Šenkovec je zatražila, odnosno podijela Ministarstvu financija, zahtjev za dobivanje suglasnosti Vlade Republike Hrvatske za zaduženje kod Raiffeisen Bank Austrija d.d. Zagreb u iznosu od 4,5 milijuna kuna s rokom otplate kredita od 5 godina, također uz valutnu klauzulu eurima, uz nepromjenjivu godišnju kamatnu stopu od 2,40%. Sredstva će se koristiti za financiranje rekonstrukcije i izgradnje prometnice na području općine Šenkovec nakon izgradnje kanalizacije. Oni su također u okviru zakonom propisane granice sa udjelom od 17,23. Hvala lijepo. Hvala vama. Javlja se ko za riječ? Ako ne, molim da se izjasnimo o svim predlozima. Ko je za? Odluke su donesene. U 9. točki je predlog rješenja o odobrenju sredstava na teret proračunske zalihe Državnom izbornom povjerenstvu Republike Hrvatske. Reč ponovo ima gospodin Zdravko Marić. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Dakle, kao što smo na prošloj sjednici Vlade, dakle, imali točku, Državno izborno povjerenstvo je zatražilo osiguranje sredstava za podmirenje izbora za zastupnika u Hrvatski sabor u ukupnom iznosu od 122 milijuna kuna, a s obzirom na utrošena sredstva za podmirenje izbora za zastupnike u Hrvatski sabor 2015. godine. Vlada Republike Hrvatske je Državnom izbornom povjerenstvu rješenjem o odobrenju sredstava na teret proračunske zalihe za 2016. već odobrila isplatu prve rate u iznosu od 5 milijuna kuna za materijalne troškove izbornih povjerenstava, izbornih jedinica i plaćanje troškova objave pravovaljano prihvaćenih lista i kandidatura te zbirnih lista u svim dnevnim novinama. Kako bi svi procesi propisani zakonom o izborima zastupnika u Hrvatski sabor mogli započeti na vrijeme, potrebno je odobriti drugu ratu iz proračunske zalihe, a u svrhu žurnog potpisivanja ugovora za uslugu udomljavanja, korištenja, prilagodbe, proširenja i održavanja informatičkog sustava za podršku izborima te uslugu organizacije provedbe informatičke podrške izborima za zastupnike u Hrvatski sabor 2016. godine te za uslugu tiskanja i distribucije glasačkih listića, obrazaca i glasačkih kutija za provedbu izbora za zastupnike u Hrvatski sabor u ukupnom iznosu od 15 milijuna kuna.
Stavkom 3 članka 12. Zakona o izvršavanju državnog proračuna, naravno da je propisano da o korištenju sredstava proračunske zalihe odlučuje Vlada Republike Hrvatske. Sukladno toj odredbi, a temeljem svega prethodnog rečenog, Ministarstvo financija predlaže Vladi Republike Hrvatske da Državnom izbornom povjerenstvu odobri sredstva iz proračunske zalihe za 2016. odnosno drugu ratu u iznosu od 15 milijuna kuna. Hvala lijepo. Hvala vam. Za riječ, ako ne, predlažem da glasamo. Ko je za? Rješenje je doneseno. 10. točka je izvješće o radu Zavoda za unapređivanje zaštite na radu za 2015. godinu. Riječ ima gospodin Ante Vučić, zamjenik ministrice rada i mirovinskog sustava. Izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, gospodine ministre. Pozdravljam i kratko izvješće o radu Zavoda za unapređivanje zaštite na radu za 2015. godinu. Temeljna zadaća Zavoda za unapređivanje zaštite na radu kao središnje javne ustanove nadležne za područje zaštite na radu je sustavno praćenje stanja zaštite na radu i njeno unapređivanje kroz stručnu podršku, analitički, istraživački, informativni, edukativni, savjetodavni i preventivni rad, te davanje ovlaštenja osobama zaštite na radu i nadzor, čime se utječe na stvaranje sigurne, zdrave i stimulativne radne okoline. Za početak rada Zavoda od 2015. godine bilo je potrebno pripremiti niz organizacijskih, tehničkih, kadrovskih, financijskih i programskih pretpostavki. Isto je učinjeno u razdoblju od travnja zaključno s kolovozom 2015. a s početkom rujna 2015. započele su intenzivne i sveobuhvatne aktivnosti na realizaciji pojedinih zadaća, a što je prikazano kroz pojedine dijelove izvješća o radu Zavoda za 2015. godinu. Financijski plan Zavoda za 2015. godinu iznosio je 3.380.100 kuna planiranih rashoda s projekcijama za 2016. i 2017. godinu u iznosima od 4 milijuna kuna. Rashodi se odnose na zaposlene, 16 sistematiziranih radnih mjesta, materijalne rashode i rashode za nabavu opreme potrebne za rad. Izvršenje aktivnosti je 47,5% u odnosu na planirana sredstva u 2015. godini. Zavod je najviše odstupao od planiranih rashoda za zaposlene. Realizacija je samo 30% u odnosu na plan. Razlog ovako niske realizacije rashoda za zaposlene je u tome što je proces kadrovskog i organizacijskog ustrojavanja zavoda započeo tek sredinom 2015. godine, te je tek u razdoblju od lipnja do rujna 2015. popunjeno 15 od 16 sistematiziranih radnih mjesta. Izvršavanje materijalnih rashoda je 83% od ukupno planiranih sredstava, a rashodi za nabavu nefinancijske imovine izvršeni su 90% u odnosu na plan. U cjelini se može ocijeniti da je Zavod u 2015. godini ostvario planirane aktivnosti te stvorio odgovarajuće uvjete za realizaciju cjelovitog i ambicioznog plana rada za 2016. godinu. Budući da sukladno s člankom 83 Zakona o zaštiti na radu, Zavod mora podnijeti izvješće o radu Vlade Republike Hrvatske do kraja svibnja tekuće godine za prethodnu godinu, predlažem Vlade Republike Hrvatske da zaključkom prihvati izvješće o radu Zavoda za unapređivanje zaštite na radu za 2015. godinu. Hvala lijepo. Hvala vam. Potpore za raspravom? Ako ne, predlažem da se izjasnimo. Ko je za? Izvješće je prihvaćeno. Slijedi 11. točka u kojoj je izvješće Agencije za lijekove i medicinske proizvode o izvršenju poslovnog plana za 2015. godinu. Riječ ima gospodin Dario Nakić. Izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče, gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege. U 2015. godini agencija je u potpunosti izvršila plan rada za djelatnosti iz nadležnosti temeljem Zakona o lijekovima i time je pridonijela da su lijekovi i medicinski proizvodi koji dolaze do hrvatskih građana sigurni, kvalitetni i djelotvorni. Agencija se financira iz prihoda koje ostvaruje naplaćivanjem usluga i godišnjim pristojbama, te je ostvarila prihod od nešto više od 83 milijuna i 900 tisuća kuna, a rashod je bio nešto manje od 81 milijuna i 150 tisuća kuna, te je ostvarena dobit prije oporezivanja u 2015. godini u iznosu od 2 milijuna 750 tisuća kuna. Agencija redovito i aktivno sudjeluje u radu brojnih radnih evropskih i međunarodnih zdravstvenih ustanova, posebice je istaknuta u radnim skupinama Europske agencije za lijekove i predlažem da se ovaj izvještaj prihvati. Hvala, ja bih se ko za reč, ako ne, predlažem da glasimo o ovom izvješću. Ko je za? Utvrđujem da smo prihvatili i ovo izvješće. U 12. točki nalaze se dva predloga odluka o zastupanju Vlade Republike Hrvatske u skupštinama
veletržnica Ribe Poreć i Tribun. Riječ ima gospodin Davor Romić. Izvolite. Predsjedniče, ministrice, ministri, zamjenice, zamjenici. Kako predmetne veletržnice nisu određene kao društvo od strateškog i posebnog interesa za Republiku Hrvatsku, sukladno Zakonu o upravljanju i raspolaganju imovinom u vlasništvu Republike Hrvatske, upravljanje poslovnim udjelom ovih društava u nadležnosti je CERP-a. Obzirom da je u sudskom registru kao jedan od članova društva upisano Ministarstvo poljoprivrede, ribarstva i ruralnog razvoja, koje shodno upisu upravlja poslovnim udjelom društva, nisu se ispunili zakonski preduvjeti za upravljanje poslovnim udjelom društva od strane CERP-a. Da bi se upravljanje poslovnim udjelom društva prenijelo na CERP, potrebno je u sudskom registru izvršiti promjene upisa naziva člana društva sa ministarstva na Republiku Hrvatsku, koji postupak je u tijeku. Skupštine društva nije moguće održati bez predstavnika ovog ministarstva, stoga bi do ispunjenja pretpostavki za prijenos upravljanja na Republiku Hrvatsku, a kako bi se ispunile zakonske obaveze i obveze propisane društvenim ugovorom predmetnih društava, Vlada Republike Hrvatske trebala donijeti predložene odluke kojom bi ispred Ministarstva poljoprivrede imenovala osobu za zastupanje koja bi mogla zastupati udjele koje ministarstvo, odnosno Republika Hrvatska ima u ovim društvima. Stoga predlažem Vladi da usvoji ovu odluku. Hvala. Imali potrebe za raspravom? Ako nemamo, onda se izjasnimo ko je za. Odluke su donesene. Pod 13. točkom nalazi se predlog zaključka u vezi sa programom kulturne i obrazovne suradnje između Vlade Republike Hrvatske i Vlade Države Izraela za godine 2016. do 2019. Riječ ima gospodin Zlatko Hasanbegović. Izvolite. 30. svibnja 2016. u Jeruzalemu, Država Izrael, potpisani program kulturne i obrazovne suradnje između Vlade Republike Hrvatske i Vlade Države Izraela. Program su potpisali Gordan Bakota, pomoćnik ministra vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske, te Rafael Gamuzo, zamjenik generalnog direktora Ministarstva vanjskih poslova Države Izraela za javnu diplomaciju i kulturnu suradnju. Predmetni program potpisan je na temelju ugovora između Vlade Republike Hrvatske i Vlade Države Izrael o suradnji na području kulture, prosvjete i znanosti, koji je potpisan u Jeruzalemu 30. listopada 2001. godine. Program uključuje suradnju na području obrazovanja, stipendija, suradnje visokih učilišta, razmjene mladeži, suradnje u okviru međunarodnih organizacija, kulture, književnosti, sajmova knjiga, arhiva i knjižnica, kinematografije i audiovizualnih medija, športa, kulturne baštine, arheologije te intelektualnog vlasništva. Hvala. Otvaramo raspravu. Ako se niko ne javi za riječ, predlažemo da glasamo. Ko je za? Zaključak je donesen. I evo, prije nego zatvorim, sam da znate da drugi tjedan nećemo imati sjednicu Vlade, tako da evo svi znate, nego onaj tjedan poslije, ali za ove nekakve ako trebamo riješiti ćemo imati telefonsku sjednicu. Zaključujemo otvoreni dio sjednice Vlade.